Gospodine Troskot, građani su trošili blagdani i tradicionalno jesu vrijeme kada nekako svi zadnji mjeseci prije blagdana stavljamo novac na stranu za darove, za bogatiji u trpezu i tako dalje. Međutim, ona činjenica je da mnogi su se zapravo odrekli i odlaska na advent gdje je bočica pića bila 7 eura, gdje su bile te poznate Dubai fritule, 3 kuglice tijesta s preljevom, nekakvi koliko 10-12 eura. Dakle, za hrvatske građane poprilično visoko, možda su jedan puta otišli, ali ili 2 puta u ta 4 tjedna. Ali ono što sam vas ja htjela pitati, zapravo stvorila se više novca za potrošnju zbog rasta plaća u državnom i javnom sektoru, koja nije zanemarivo. Paralelno s tim, privatni sektor nije toliko podigao plaće, podigli su onoliko koliko su mogli, koliko su zaradili. Koliko je zapravo opasno upravo to da privatni sektor ne može pratiti državni i javni sektor? To je izrazito opasno. Vratit ću vam se konkretno na pitanje, samo bih još htio dovršiti ovu analitiku koju je kolegica imala ranije. Dakle, ono što je porazno za hrvatsko gospodarstvo, prije svega za vladu i za Hrvatsku narodnu banku, a to ću se vratiti sada, jest da ove situacije oko cijene hrane koje smo se dotaknuli, u Italiji vam je recimo barila 3 puta jeftinija, kava Lavazzo 3 puta jeftinija i svi ovi proizvodi koje koristimo na dnevnoj razini, što znači gdje je nama guverner Hrvatske narodne banke rekao osnovni postulat ekonomije trošite tamo gdje je jeftinije. To je bila poznata njegova izjava u javnosti. To bi značilo da bi Hrvati, kao što smo išli nekoć u Jugoslaviju u Trst, trebali sada ići u Trst i u Sloveniju u shopping gdje su sve te namirnice 300% jeftinije. Ja sam sad naveo izvukao sam ove, ali 3 puta jeftinije. Zašto vam to govorim? Zato što su trgovački lanci govorili da su im uvozni inputi porasti, da je to razlog zbog čega rastu cijene, a upravo se ova razlika u cijenama od 3 puta zapravo osjeti u njihovom profitu koji je 3 puta veći, a koristili su energetiku koju smo mi svi na kraju dana plaćali. Vezano za Hrvatsku narodnu banku, moram javnost upozoriti, odnosno upoznati s činjenicom da kada se odabiru viceguverneri i guverner Hrvatske narodne banke, dakle oni se ni ne pojavljuju na odboru za financije, gdje bi mi mogli ispitati dakle sve te kandidate i vidjeti njihove CV-e i to sve, nego vam dolazi Ministarstvo financija na odbor za financije i pročita samo njihove životopise, gdje ove teme koje sada ovdje razgovaramo su konkretne teme koje bismo mi njima mogli tamo postavljati i reći na koji način vi koji imate jedini zapravo ulogu, odnosno najvažniju ulogu u suzbijanju cijena u hrvatskom gospodarstvu, na koji način vi mislite rješavati i doprinositi hrvatskom gospodarstvu, oni se tamo niti ne pojavljuju. Čisto paralele radi, kada se odabiru veleposlanici koji idu u misije, oni vam dolaze kao kandidati na odbor za vanjsku politiku i tamo ih se ispituje i ulaze jedan za drugim i mogu razgovarati tamo ljudi i vidjeti koga mi to šaljemo. Zapravo saborskim zastupnicima bi viceguverneri i Hrvatska narodna banka trebali biti dostupniji. Apsolutno, jer je, pazite, vi nemate nekakvi partneri. Tako je, prije svega isto je ustavna kategorija kao i Hrvatski sabor i vi nemate ni jednu drugu nadzornu ulogu, dakle u hrvatskom financijskom i gospodarskom sektoru gdje vi možete kontrolirati Hrvatsku narodnu banku osim Hrvatskog sabora koji na recimo polugodišnjoj razini dobivate neke izvještaje gdje oni dolaze tamo analizirali, zapravo suština zapravo nije pokrivena. Ono što je tu još jedna stvar. Dakle, da nije samo tu vlada, recimo ministar financija nažalost ima i funkciju guvernera Hrvatske narodne banke. Jer ako vi imate ovu pasivnost Hrvatske narodne banke gdje je to samo komentiranje, a plaće su im puno veće nego ministrima i premijeru, a s druge strane ministar financija mora izbijati te depozite sa trezorskim zapisima i sa obveznicama kako bi im damo veću kamatnu stopu nego što su depoziti na štednju u bankama. Prema tome tu se postavlja pitanje koja je tu funkcija onda Hrvatske narodne banke, jer je to je li to samo statistika i tako dalje. Druga stvar, jako važna, energetika. Dakle, Most kao takav je već nekoliko puta upozoravao dakle da se jako puno novaca krade na uvozu električne energije koje smo se dotaknuli u uvodu. Potpisani su dugoročni ugovori sa dobavljačima električne energije gdje ne postoji klauzula Hrvatske elektroprivrede sa našim dobavljačima gdje vi recimo kada dođete do smanjenja cijena tržišta na burzama za energetiku vi ne možete korigirati tu cijenu nego morate plaćati po onim cijenama koje ste platili. Prema tome sada su već deseci milijuna eura više plaćeni
građani, a to su sve gubici koje mi plaćamo iz proračuna, jer krajem 9. mjeseca je vlada Republike Hrvatske uplatila 1,3 milijarde eura u HEP da bi pokrila njihove sve gubitke, a gubici se ostvaruju i na uvozu električne energije. Dobro, I samo jednu stvar. Možete kraće, nećemo stići. Kratko. Dakle, treća stvar koja uzrokuje inflaciju, dakle, jedna od najvažnijih stavki rasta hrvatskog BDP-a vam je građevina, odnosno izgradnja, odnosno obnove. Ovo vam je jedan primjer koji dolazi iz Velike Gorice. Eto, okrenite prema kameri da vidite. Ovo je obračunska situacija koju su mi poslali, evo, tu su stavili prezime, da to kažem javnosti. Zvonimirova ulica konkretno, gdje imate obračunsku situaciju obnove zgrade, s jedne strane fasada i stolarija, gdje su vam izmišljani metri kvadratni. Znači, cijeli taj objekt ima negdje oko 8.000 metara kvadratnih, oni su naplaćivali 10 do 11.000, dakle ljudi to su provjerili i prijavili su to. U stolariji su izmišljali stavke koje ne postoje u tim računima i nabili su gotovo duplo veće troškove građanima za obnovu te zgrade, za koje je i Europska unija putem fondova uplatila novce i Ministarstvo gospodarstva. Taj novac je zamračen, znači ne zna se gdje je taj novac, a ljudima je dignut kredit da još uz kamate moraju plaćati, dakle, cijelu obnovu zgrade koji su trebali sudjelovati sa nekakvih 16%. Na kraju se obrnula situacija i oni zapravo plaćaju obnovu 80%. Prema tome, to je nešto što je definitivno utjecalo na neki način hoćete reći, novac se jako troši, zapravo jako malo kontrolira na što odlazi. Točno, i zapravo imate javni novac koji odlazi u privatne ruke, a ne građanima kojima je namijenjen. Idemo se, recite, gospodine Troskot. Nije nikakav samo kratko imamo 10 minuta do kraja. Ovako, nije nikakav populizam činjenica da su naši građani platili sve dugove Hrvatske elektroprivrede. To je službeni podatak. 29.9. je vlada Republike Hrvatske uplatila 1,3 milijarde eura. Gdje je tu problem? Problem je što Hrvatska elektroprivreda nema vlastite izvore proizvodnje električne energije, gdje od hidrocentrale iz 90-ih i Lešća nismo izgradili ništa svoje, a od vjetroelektrana su letili privatnici koji koriste našu mrežu i očekuju još da priključke plaćamo mi. Što se tiče novaca i fondova iz Europske unije, evo, građani, ja ću vas pozvati, ja sam naveo sad primjer Velike Gorice, odite samo u Karlovac, gdje vam je sa novcima Europske unije povučenim iz fondova je trebala biti izgrađena kanalizacija. Znači, grad je u potpunosti porazbijan, znači doslovno u potpunosti porazbijan, gdje su se pošeremetili vodoopskrbni i vodootpadni sustav, gdje ljudima, dakle, kuće plivaju u fekalijama i to novcima sa Europske unije. 3. Porazno je dolaziti na javnu televiziju i govoriti da gospodarstvo raste, a s druge strane, dakle, da ljudi idu kupovati u Italiju i u Sloveniju, jer nešto tu ne štima, da mi na prosječnu mirovinu od 450 eura imamo inflaciju koja je možda čak i duplo veća nego u Sloveniji i gdje ljudi će se sada vjerojatno organizirano po naputku guvernera Hrvatske narodne banke odlaziti tamo kupovati gdje je jeftinije. Našim građanima, samo da znate, dok se vi borite na ovakav način sa hranom i tako dalje, guverner Hrvatske narodne banke paralelno jede MasterChef kuhinju unutar HNB-a. To su činjenice. Tražili smo kao rješenje svemu, tražili smo i nadzor Hrvatske narodne banke i to sa državnom revizijom koja je također ustavna kategorija, da se državnoj reviziji prošire ovlasti i da uđe u Hrvatsku narodnu banku na isti način kao što je ušao nadzor u Slovensku narodnu banku, gdje su tamo našli određene nedostatke koje je trebalo popravljati. Ako su tamo našli, onda možete misliti šta bi se dogodilo u državi kao što je Hrvatska narodna banka, koja nikakav nadzor kao takav nema. I zadnje, govorili ste sada o nekretninama. Dakle, mi se sada, ovo sve što se sada radi je jedna predulaznica za kandidaturu za OECD zemlje. Ako mi uđemo ovako nespremni sada u OECD zemlje, gdje će se sada još većem broju zemalja nuditi nekretnine izvana da će ljudi moći kupovati, mi ćemo se dovesti u situaciju zapadne Kanade gdje su Azijati pokupovali sve nekretnine, dignuli cijene nekretnina u zrak, gdje domaće i lokalno stanovništvo više ne može kupiti svoju vlastitu nekretninu. Prema tome, na način kako se ovo sve provodi je
poprilično kaubojski i ne razmišlja se o posljedicama određenih ekonomskih politika koje nas ne čekaju samo u kratkom roku, nego u dugom roku i vidim da tu kao takvog rješenja nema. Jedno od rješenja smanjenja inflacije je zapravo energetika, gdje bismo mogli u Rijeci izgraditi našu termoelektranu i plin koji dolazi iz LNG-a prebacivati u termoelektranu u Rijeci, gdje bismo mi mogli proizvoditi vlastitu električnu energiju koju onda ne bismo morali uvoziti, a HEP bi tada mogao naplaćivati električnu energiju puno nižu nego što mi sada uvozimo. Prema tome to je onda sigurno jedna od mjera, a novaca koliko smo već potrošili do sada, mi smo takvu termoelektranu hibridnog tipa mogli izgraditi.